Lijep pozdrav svima. Evo, prošlu subotu, odnosno prošli vikend, počela je prva od 5 virtualnih utrka, jači od korone. Ja sam odlučio trčati jedan krug po Jasenovcu, inače moje ime je Dražen Kaužljar i dugo se bavim i sigurnošću prometom. Ono što osim lijepe prirode za vrijeme ove svoje utrke sam primijetio, to je da sam u 2 slučaja prelazio preko željezničke pruge. Jedan je bio tu na ovom dijelu koji sad pokazujem i vodi prema spojem području, a drugi dio nakon istrčane skoro cijele dionice po staroj cesti, vraćanja prema naselju, gdje se nalazi ovaj drugi željezničko-cestovni prijelaz. Na ta 2 željezničko-cestovna prijelaza uočio sam neke zanimljivosti, pa bih htio s vama podijeliti koje to zanimljivosti sam ja vidio. Ne znam da li ih vi vidite ili ne. U svakom slučaju ovo je onaj prvi željezničko-cestovni prijelaz koji vodi prema spojem području, a ovo je drugi željezničko-cestovni prijelaz koji vodi prema samom naselju i sa strane stare ceste. Ovako, prvo što sam primijetio je razlika da vrsta cesta nije ista. Ovo je državna cesta, a ovo je lokalna cesta. Razlike između državne i lokalnih cesta većim dijelom su u broju cestovnih vozila, odnosno gustoći prometa. Znači, za očekivati je da preko ovog prijelaza prođe puno veći broj cestovnih vozila nego preko ovog željezničko-cestovnog prijelaza, ali isto tako je za očekivati da na ovom željezničko-cestovnom prijelazu su ljudi upoznati sa njim, jer su to većinom stanovnici Jasenovca, pa znaju za njega i prošli su bezbroj puta preko tog prijelaza, dok ovdje ima i dosta vozača koji su tu u tranzitu prema Bosni i Hercegovini ili iz Bosne i Hercegovine prema nekim drugim destinacijama u Hrvatskoj pa i dalje. Druga stvar koju sam primijetio je da prometni znakovi nisu ujednačeni, pa ovdje na ovom lokalnom prijelazu, željezničko-cestovnom prijelazu, postoji uz standardnu signalizaciju u polubranike, imamo svjetlo zvuk, imamo i Andrijin križ i stop, što u stvari je pogrešno. Oni se ne stavljaju u slučaju kada imamo polubranike i svjetlo-zvuk signalizaciju, dok je na ovome prijelazu kod državne ceste to ispravno postavljeno. Zašto se ne stavlja? Zbog toga što vlak u slučaju kvara SS uređaja, sigurnosnog uređaja, se zaustavlja, uvjerava se da nema vozila s jedne i druge strane i nastavlja vožnju. Sljedeća stvar koju sam primijetio isto tako je da je urednost, odnosno vidljivost kod prilaska pruzi sa ove državne ceste puno bolja nego kada je u pitanju lokalna cesta gdje raslinje i visoka trava s dobrim dijelom utječu i na sami trokovi preglednosti koji je važan za sigurnost u željezničko-cestovnim prijelazima. Sljedeća stvar koju sam primijetio je isto tako da ova horizontalna signalizacija cestovna postoji na cesti od državnoj cesti, dok ova na lokalnoj cesti uopće ne postoji. Čak se, iako se na slici ovdje ne vidi, postoji i pred samim prijelazom oznaka pazi vlak. Ono što se zna dogoditi kao uzrok izvanrednih događaja na ŽCP-ima je odsutnost i neregistriranje cestovnih prometnih znakova, pa ne samo da bi bilo dobro imati ovu sigurnosne uređaje, nego bi bilo dobro imati i upozoravajuće promjenjive dinamičke rješenja na prilazima samoj pruzi. I evo, tih par sitnica, pretpostavljam da neko od vas koji prolazi preko ŽCP-a ne primjećuje takve sitnice, pa sam to podijelio s vama čisto radi malo razmišljanja. Lijep pozdrav.